Gospodine, pre tebe donosimo sve svoje muke, sve grijehe i sve svoje duhovne bolesti. Ispruži svoju milosrdnu ruku i spasi nas. Gospodine, smiluj se. Kriste, tebi se klanjamo, tvojoj volji se podlažemo, da učiniš kako ti hoćeš, jer u svemu ispunjavaš volju Oca koji hoće da se svi spase. Kriste, smiluj se. Vječni Sine Božji, otkupio si nas ljubavlju svojeg probodenoga srca. Podari nam čistoću za kojom čeznemo, tako da možemo svojim životom, ne tek riječima, pokazati i svjedočiti kako je velik Očev dar, tako da možemo prinijeti svetu žrtvu u zajednici tvojih vjernih. Gospodine, smiluj se.